Mjerodavni ustavni sudac potvrdio je da građani nisu više dužni plaćati mandatne kazne za parkiranje koje izriču parkirna poduzeća. Ustavni sud još u ožujku donio odluku da su takve kazne neustavne. Budući da je odredio i zakonski rok za prilagodbu, parkirna poduzeća još naplaćuju ugovorne kazne, koje su u Zagrebu 250 kuna. Ako ne platite parkirnu kaznu, kazna je u tom slučaju jednaka cijeni sata parkiranja u toj parkirnoj zoni. Ono što treba imati na umu i o čem građani treba voditi računa jeste da su dužni platiti iznos parkiranja. Ali ugovornu kaznu nisu dužni plaćati, naprosto zato što zakon o obveznim odnosima zabranjuje naplatu ugovorne kazne kada su novčane tražbine u pitanju. Večeras su protiv uvođenja naplate parkiranja prosvjedovali stanari zagrebačkog Cvjetnog naselja. Nezadovoljni su odlukom da se u naselje uvede naplata parkiranja. Blokirali su promet i pokrenuli potpisivanje peticije. Smatraju kako su Zagrepčani parkirnim poduzećima dosad previše platili.